Što se tiče kretanja cijena goriva, ne mogu vam danas još reći konkretne brojke zato što se danas isto tako trguje. Međutim, kada se uzme u obzir trgovanje i benzinom i dizelom na tržištu Mediterana protekla dva tjedna, doći će do osjetnog smanjenja cijene i benzina i dizela i plavog dizela. Znači, od utorka će naši građani imati povoljnije cijene goriva. Ja vam mogu reći što bi bilo da isključimo današnji dan, da će vam to biti... Može, isključite petak. Znači, ako isključimo ovaj današnji dan, onda bi dizel, smanjio bi se dizel za 71 lipu, plavi dizel bi bila niža cijena, 72 lipe, ispričavam se, dizel, 71 lipa bi pao plavi dizel, a 96 ili 7 lipa bi pao benzin. To je proizvoda. Oni su naravno nezadovoljni time što smo mi smanjili marže, međutim sve što mi radimo u kontekstu cijena goriva, to je svima poznato, činimo sve da naši građani, ali i naši poduzetnici što lakše prođu kroz ovu krizu, odnosno da im pomognemo koliko god možemo. Mi smo marže trgovcima smanjili na 65 lipa, a istovremeno smo smanjili trošarine za 40 i za 80 lipa, prema tome znate svi da je otprilike 2 kune dizel jeftiniji nego što bi bio da nema mjera vlade Republike Hrvatske, njima se to ne sviđa, međutim mi radimo sve sukladno pozitivnim zakonskim propisima kako bi štitili naše građane i to ćemo raditi i dalje. Nitko od većih trgovaca. Ministre, jučer je sinoć došlo do dogovora među liderima Europske unije da se cijena plina gornje granice stavi na 200 dolara. Stav Hrvatske je da bude između 150 i 180. Ima li tu prostor još uvijek za dogovor, s obzirom da je to još uvijek dosta visoko? Pa ja sam, koliko sam dobio informacije, jučerašnji je zaključak šefova država bio da se ministri koji pokrivaju energetiku u ponedjeljak na sjednici koju ćemo ponovno imati u Briselu trebaju dogovoriti oko ograničavanja cijene plina. Mogu vam reći što se događalo ovaj ponedjeljak i utorak u Briselu. Naime, u ponedjeljak na večer kasno imali smo sastanak, odnosno imao sam sastanak sa ministrima iz Europske pučke stranke gdje smo komentirali prijedlog Europske komisije. Nakon našeg sastanka priključili su se i brojni drugi ministri i svi smo zauzeli jedan stav da je prijedlog koji je iznijela Europska komisija, koji je najprije bio da se ograniči cijena plina na 275 eura, pa onda 264, pa je to išlo na 220. Mišljenja smo da su to previsoke cijene i da cijenu plina treba ograničiti na jednu nižu razinu.